Nećete vjerovati u vruću vijest koju imam za podijeliti danas. To je bomba. Samo pravi zaljubljenik u Hajduk Split razumio bi utjecaj ovoga. Jeste li spremni? Legendarni Almir Turković se vraća s izjavama koje će navijače Hajduka razveseliti kao nikada prije. I ozbiljno, nećete htjeti propustiti ovo. Prije nego što otkrijemo sve, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili buduće obavijesti. Dovoljno je reći, Almir Turković, legenda koja je provela toliko vremena u Osijeku koliko i u Hajduku, iznio je svoje mišljenje. Podijelio je detalje koji će nas ostaviti bez daha. 6,5 godina u gradu Drave, 3,5 godine u Hajduku, a sada nas iznenađuje svojim razmišljanjima. Želite saznati što je istaknuo? Koje razdoblje mu je draže? I što je još važnije, kojeg igrača smatra sposobnim da bude uz Livaju na terenu? Turković ima poseban odnos s Hajdukom, osvojio je kup, 2 prvenstva i 2 superkupa s klubom. Bio je u Poljudu u pravo vrijeme, s pravim igračima. A sada je usporedio stil sadašnjeg genijalca, Livaje, sa svojim vlastitim stilom, nazivajući ga mojim tipom igrača. A pogodite što još. Turković spomenuo je izbor igrača s kojima smatra da bi Livaja mogao zablistati na terenu. Rapajić, Računica i Bjula također bi se našli u tom snu od momčadi. Ali tu dolazi velika poanta, Turković stavlja pritisak na Livaju. On je motor, vozač Hajduka. I ne mogao bi biti iskreniji, Livaja je najveća zvijezda kluba. Bez njega, Hajduk bi bio 40% slabiji. I naravno, pritisak na njega je ogroman. Na kraju krajeva, danas je Livaja jednak Hajduku. Povijest se ponavlja, baš kao što je bilo s Niki Kranjčarom u Turkovićeva vremena. Ovo će vas dovesti do ježenja. Budite u tijeku, jer uskoro ćemo imati potpunu epizodu s potpunim izjavama Almira Turkovića. Biće nevjerojatno. I kako ne biste propustili ništa, pretplatite se na kanal sada. Idemo zajedno doživjeti ovaj uzbudljiv trenutak za navijače Hajduk Split. Do tada, navijači!